Draga braće i sestre, žalost je skoba patnje i stradanja ljudi našega vremena duboko nas pogađaju i sve nas zabrinjavaju. Živimo u svijetu straha, nesigurnosti, loših vijesti, nasilja, agresije, rata, razaranja, progona, smrti. Ratuje se ne samo dalekometnim ubojitim oružjem, već je na dijelu i medijsko ratovanje. Okružuju nas i bombardiraju tolike loše i lažne vijesti. Doista, ovakva događanja u 21. stoljeću nismo ni u snu mogli zamisliti. Nakon prošlog stoljeća obilježena tolikim ratovima. Nadali smo se posve novim i humanijim vremenima ima li ovaj naš svijet mogućnost izlaska iz tragičnih i tjeskovnih situacija straha i smrti? Postoji li ipak neki razlog radosti i nade za život i budućnost ljudske obitelji? Braćo i sestre, dok mi ljudi u svojoj ograničenosti i zloći proizvodimo neugodna iznenađenja, tjeskobe, straha, smrti. Bog Otac u svojoj neizmjernoj i milosobnoj ljubavi ugodno nas iznenađuje i u ovakvom stanju svijeta. Nebeski glasnik uplašenim i tužnim ženama upućuje iznenađujuće pitanje i ujedno im javlja radosnu vijest. Što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego uskrsnu. Sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji. Ova radosna vijest u ranu zoru toga sudbonosnog dana pouzdan je temelj i nepresušan izvor nade za sve ljudske situacije i generacije. Što više, iznenađujući i radosni događaj Kristova uskrsnuća u Markovu evanđelju, popraćen je riječima upućenim njegovim učenicima ide pred vama u Galileju ondje ćete ga vidjeti kako vam reče draga braćo i sestre radosna vijest što tražite živoga među mrtima, nije ovdje nego uskrsnu najvažnija je vijest i najveće bogatstvo jedina nada za Galileje našega svakodnevlja uloga i odnosa. Doista, približilo nam se kraljestvo Božije. Potrebno je otvoriti, usmjeriti i uskladiti naš manjski hod, planove i programe, male i velike uloge s onim koji ide pred nama s budućnosti u koju nas vodi uskrsli gospodin. Naša mjera, punina čovještva i ostvarenja ljudske povijesti. Raspeti i uskrsli gospodin čeka, prati i sustiže nas odbjegle za, da zagrije naša srca. Otvori nam oči i ohrabi korake na zajedničkom hodu, jer on je Emanuel, Bog s nama, s nama prisutan sve do sršetka vremena. Približilo se kraljestvo Božije. Približimo se i mi u tjelovljenoj riječi Božjoj uskrslom Kristu gospodinu. Ne ostanimo indiferentni na distanci, zatvoreni u isjačak svoga kuta vremena i prostora. Približimo se i otkrijemo novi himan i univerzalni statut kraljestva Božjega koje nam je on predao molitvu oče naš. Ove riječi žele biti himan i statut Božje novosti u našim Galilejama. Recimo mu svakodnevno, dođi kraljevstvo tvoje. Prije svega, otvorimo mu naša srca, naše obitelji, društvo i svijet. Često se danas kaže da smo svi na istoj lađi, ali naše zajedništvo daleko više izvire i svijesti da nam je jedan Bog Otac. U svjetlu uskrsne budućnosti, hodimo ovom zemljom i plovimo na moru života kao građani neba, odjeveni dostojanstvom sinova i čeri oca nebeskoga kao braća i sestre međusobno. Odbacimo i pokopajmo podjele i ratove. Iziđimo iz raznih oblika grobova i smrti. Ne tražimo živoga među mrtvima približimo se u našoj Galileji Kristu gospodinu, kralju raspete i uskrsne ljubavi, putu mira i pomirenja, istini o Bogu i čovjeku, životu i nadi naše budućnosti. Pođimo mu ususret iz naših sumnji s povjerenjem, iz ravnodušnosti, s oduševljenjem, iz sebičnosti, s iskrenim sebe darjem i samodostatnosti s pogledom na svoje bližnje njega koji je došao služiti a ne biti služen prepoznaćemo svakodnevno u našoj galileji u braći i sestrama nezaposlenima umirovljenicima bolesnima prognanima što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Ako gradimo Galileju bez Krista raspetoga i uskrsloga, onda gradimo Babilon koji se ruši, nestaje. Ne bojmo se zato otvoriti i usmjeriti naš život, brak i obitelj, društvo i svijet našoj nadi, onome koji jest, po kojemu mi jesmo i po kojemu ćemo biti u punini uskrsloga života, kraljestva nebeskoga. Radostan i blagoslovjen uskrs želim vama, braćo i sestre, i svima vašima, našem gradu, domovini i svijetu. Krist uskrsnu, doista uskrsnu, Aleluya, aleluya.